Ovo je desni ulaz. Vidimo kako izgleda. Znači, ovo je kao neka prostorija za nešto je koristio prije. Trenutno ovako izgleda. Ovdje je na desnoj strani druga prostorija. Ne znam zašto je koristilo. Ali je prostorano. Najmanji 3,5 metra u visinu. Znači, 3,5 metra. Ako ne i 4. Ovdje ima ulaz neki. Strelce pokazuju. Vec je tamo. Gost se peni na kulu. A ovdje. Evo kako to izgleda. A ovo je iznad, ispod kule. Gdje sam sad. Znači ćemo se popjeti od kule. Ono stepac. Znači, visina je prilično velika. Znači, onaj zid je povezan skroz do ovdje dijela. I proteže se s cijelom dužinom ovako, gore. I ovamo, to je taj zid koji smo malo prišli.